Ich hab ihn sehr hoch geachtet. Izuzetno sam ga poštovao i cijenio, jer je on bio utjelovljenje ljudskosti i ljubavi prema bližnjemu. Das menschliche Sein. On sam je bio tako nesebičan. Njegova izdržljivost, ljubav prema ljudima, volja da pomogne i želja. Dajte mi svoju bolest. Želio je pomoći ljudima, ljudima koji su vjerovali da im on može pomoći. Imam dojam da je mnogima od njih stvarno mogao pomoći, te im je, dok je smio, raditi i pomagao. Ja stala na koljeni pred ikonom i svu noć proplakala. U noći sam pala na koljena pred ikonom i svu noć preplakala. Zahvaljivala sam Bogu za ovo čudo. Moje iscjeljenje imalo velik utjecaj na moje znance i rodbinu. Mnogi su došli u krug prijatelja. En muchas personas, sobre todo de entonces para acá me he dedicado a ver a los pacientes más necesitados. Otkad skrbimo najpotrebitijim pacijentima koji već nose etiketu neiscjeljivo, mnoge ljude sam savjetovala i dovela ih u zajednicu. Tamo sam se iznenadila vidjevši kako su se promijenili. Mnogi od njih su ponovo zdravi. Moja sestra imala veliki problem. Imala je čir na nozi, dvije rane. Kroz jednu ranu mogla se vidjeti kost. Bilo je strašno. Mislili smo da će joj nogu amputirati. Nazvala sam je i pozvala da preko vikenda dođe u moju kuću, kako bih joj objasnila učenje Brune Greninga. Nisam mogla dodirnuti čir jer je bio jako velik. Dala sam je malo pročišćene sterilne vode da ga svako jutro sama opere. Do srijede ujutro, prije popodnevnog sata zajednice, to je bila otvorena rana. Nakon što smo se Einstein ispružila je nogu i rekla, pogledaj, moja noga je zdrava. Mogao se vidjeti ožiljak, ali rana je nestala. Tresla sam se, treptala, jer takvo što još nikad nisam vidjela. Bilo je to previše za mene i čitav dan nisam mogla ništa raditi. It was too much for me and the whole day I could do nothing. Shelley Regine Shea je krajem svibnja 2006. došla iz Kameruna u Njemačku. Zajedno s prijateljima iz SAD-a, Australije, Perua, Tajlanda, Kazahstana i još 30 drugih zemalja, posjetila je grob Brune Gröninga u hesiškom Dillenburgu. Bruno Gröning je u 50. godinama postao poznat kao čudotvorni iscijelitelj, kad se izvještavalo o nevjerojatnim iscijeljenjima i kad je na desetke tisuća ljudi hrlilo k mjestima njegova djelovanja. Njegovo djelo danas nastavlja krug prijatelja Brune Gröninga. Početkom lipnja 2006. u Gesekeu u Westfalenu, oko 2000 prijatelja kruga prijatelja Brune Gröninga sastaje se na velikom svečanom satu.
Povodom 100. rođendana Brune Gröninga u Geseke je došla i Shelley Regine Shaye i drugi prijatelji iz cijeloga svijeta. Mnogi od njih su doživjeli čudesna iseljenja, među njima i Rano Adilova iz Gruzije. U 1969. godinu, kada je bilo mi 17 let, sam... 1969. kad sam imala 17 godina, dogodila mi se nesreća. Radila sam na poljima pamuka i otrovala se kemikalijama koje su avioni raspršivali po poljima. Trovanje je bilo vrlo jako. Dugo sam imala visoku temperaturu, kašljala sam i stanje mi se sve više pogoršavalo. Liječnici su dijagnosticirali bronhitis, a onda je bronhitis prešao u alergijsku astmu. Moje zdravlje se toliko pogoršalo da sam 1974. dobila drugi stupanj invalidnosti. Liječila sam se u bolnicama gradova Samarkand, Taškent, Batumi i Moskva. Imala sam jednu operaciju, ali ništa nije pomoglo. Vagektomiju, no ničivo nije pomagala. Moje sastojanje uhudšilo se nastoliko, što mnje... Moje stanje se dalje pogoršavalo i dobila sam prvi stupanj invalidnosti. Kako sam svakodnevno uzimala 15 tableta kortizona, počelo je omekšavanje kostiju u kukovima i koljenima. Stopala su se okrenula prema unutra. Jedna noga je bila 2-3 cm kraća od druge. Tako hodati više nisam mogla. Od 1988. išla sam stalno sa štapom i više nisam mogla ići sama. Uvijek me morao netko pratiti. I 1990. liječnici su mi potvrdili doživotni invaliditet i rekli, mi vam ne možemo pomoći, živite tako dugo dok ide. Vaša bolest se ne može iscijeliti. Nemojte samo ležati jer možete ostati oduzeti. Tvoju bolest už iscijeliti nilzja, glavni ne liži, inače buš kak paralizovana. I kako su liječnici digli ruke od mene, nije mi preostalo ništa drugo nego čekati smrt. I upravo u to vrijeme čula sam za Brunu Gröninga i njegovo učenje. Prišao Bruno Gröning, na mojem putu okazao se učenje Bruna Gröninga. I dekabri ja vstupila... U svibnju 1998. uvedena sam u učenje Brune Gröninga, a u prosincu sam doživjela veliko čudo. Već 10 godina sam hodala sa štapom. U prosincu je moja prijateljica dobila upalu pluća. Moja obitelj odlučila posjetiti je i ispričati joj o Bruni Gröningu, kako bi ona mogla ozdraviti. Mi rješili svi simjoj pojti, dati fotografiju Bruna, objasniti što ona može tako isciliti. Kad smo krenuli kući, već je bilo mračno. Iznenada, ja uopće ne znam zašto, rekla sam, hoćemo li ići pješice? A to je bilo 8 kilometara. Moj sin je rekao, dobro, ali daj mi svoj štap. Dala sam mu štap i krenula. Najprije ljuljajući se i polagano, ali tada sam se uspravila i hodala. Ni sama nisam vjerovala, a ostali su šuteći išli iza mene. Kad smo došli kući, moja djeca i suprug su se veselili, ali ja sam šutjela. U noći sam kleknula pred ikonu i plakala. Cijelu noć zahvaljivala sam Bogu za ovo čudo, koje uopće nisam bila očekivala. Pored iscijeljenih u Geseke na svečani sat povodom rođendana došlo je i mnogo liječnika. Oni provjeravaju, dokumentiraju i komentiraju izvještavana iscijeljenja. To što je ova žena doživjela je čudo. Opet može normalno disati. Astma, koja je trajala desetljećima, jednostavno je nestala. Može opet uspravno hodati, bez šepanja. Nije moguće da se jedna tako teška osteoporoza povuče sama od sebe, kao ni astma, koja je trajala desetljećima. Krug prijatelja Brune Gröninga 2006. godine obuhvaća oko 60.000 prijatelja. Iako je Bruno Gröning umro već 1959. još se i danas posvuda u svijetu prijatelji Brune Gröninga sastaju na takozvanim satima zajednice i zasjedanjima. Tamo se bave njegovim učenjem i doživljenim uspjesima.
Sada imamo prijatelje iz Afrike, Kameruna, naše dame iz Kameruna, prijatelje iz Australije, zatim iz Indonezije, Džakarte, voditeljicu zajednice iz Džakarte, zatim Iran, prijatelje iz Irana i skrbnike. Imamo i Indiju. Već 2006. godine u više od 70 zemalja postoje zajednice u kojima se prijatelji Brune Gröninga redovito sastaju na satima zajednice. Grete Häusler, voditeljica kruga prijatelja, neumorno je na putu kako bi ljudima približila učenje Brune Gröninga i izgradila nove zajednice. U siječnju 2006. putuje u Indiju kako bi tamo posjetila prijatelje. Njeni posjet pozitivno popraćen od strane mjesnih vladinih tijela Savezne države Gujarat. Primaju je različiti politički zastupnici, te se njoj i krugu prijatelja Brune Gröninga iskazuje velika gostoljubivost i priznanje. Najprije je u državnom parlamentu Ahmedabada prima u svom uredu profesor Mangadbhai Patel, predsjednik zakonodavne skupštine Gujarata. Bruno Gröningo je jehilinti. Mi smo sretni da se kroz učenje Bruna Gröninga događaju iscjeljenja. Iznimno me veseli da ste zainteresirani za Brunu Gröninga i da ste me pozvali kao voditeljicu kruga prijatelja. It enjoys me very much that you have basically an interest in the Bruno Gröning and his teaching and that you invited us this morning. Dva dana nakon prijema kod predsjednika parlamenta, Grete Häusler ima sljedeći službeni termin. Ovoga puta je pozvana u palaču guvernera Gujarata. Guverner Naval Kishore Sharma vrlo srdačno i s velikom dobronamjernošću prima Grete Häusler i prijatelje kruga prijatelja. Zapravo me najviše začudilo to što su, za razliku od Njemačke, vlast i državni dužnosnici na takav način otvoreni prema ovim duhovnim temama, a posebno prema Bruni Gröningu. Osobito preko gospodina Jošija, koji je na sveučilištu u Suratu bio direktor za masovne medije i obrazovanje odraslih i ima kontakte sa svim sveučilištima. Erwachsenenbildung und hat Kontakte zu allen Universitäten. Man ist also so offen. Ovdje u Indiji ljudi su tako otvoreni, čak i na najvišim službenim mjestima, pa se tako predstavnici vlasti odmah bave našim tekstovima koji izvještavaju o Bruni Gröningu. To gledaju, zainteresirani su, a to je nešto što se kod nas još ne može zamisliti. Trideset siječnja 2006. u Gandhinagaru guverner posjećuje konferenciju UN-a. Naval Kishore Sharma je državni poglavar više od 60 milijuna Indijaca u saveznoj državi Gujarat. Za vrijeme svečanosti guverner Sharma u ime UN-a uručuje Greti Häusler visoko odlikovanje za njeno zalaganje za učenje Brune Gröninga i za svjetski mir. First. Mrs. Grete Häusler, she is international awardee for excellence in Bruno Gröning teaching and world peace. She is awarded for her outstanding contribution and dedication to science. Grete Häusler je već više puta u Indiji dobila slične počasti, ali i u drugim zemljama je također odlikuju za njezin rad, kao na primjer u Rusiji, Šri Lanki, Indoneziji i Kini.
U Peru je zbog svog angažiranja za narodno zdravlje nazvana počasnim gostom grada Trujillo. Kada je Grete Heusler 1949. prvi put čula za Brunu Greninga, smatrala ga je šarlatanom. Ipak na jednom Greningovom predavanju u Minhenu 1950. doživjela je spontano iscijeljenje od tri neiscijeljive bolesti. Od tada se angažira za njegovo djelo i osniva 23 zajednice u cijeloj Austriji. Godine 1950. prvi put sam srela Brunu Greninga. Tada sam bila osoba koja više nije mogla vjerovati u Boga. Osoba koja je bila bolesna i od koje su digli ruke. Susret s Brunom Greningom uzrokovao je u meni duboki preokret. Spoznala sam da Bog postoji. Doživjela sam spontano isceljenje i znala sam što je spas. Tada sam bila najsretniji čovjek i do danas sam to ostala. Imala sam veliku sreću da u godinama koje su slijedile doživim kako su mnogi ljudi smjeli doživjeti spas i riješiti se muka samo zbog toga što su vjerovali da Bog može pomoći. Nur weil sie geglaubt haben, dass Gott helfen kann. Pedesetih godina mnogi su ljudi kao i Grete Heusler doživjeli iscjeljenje kroz Brunu Greninga. Postao je poznat u proljeće 1949. kada se u Westfalskom Herfordu izvještavalo o senzacionalnim čudesnim iscjeljenjima. Uskoro je počela medijska strka koja je čitavu zemlju mjesecima držala bez daha. Mediji su Greninga prozvali čudotvornim doktorom. Novine i časopisi iz čitave Njemačke šalju svoje izvjestitelje. Ich war damals Reporter bei der Abendzeitung in München, 20 Jahre alt. Tada sam bio reporter večernjih novina u Minhenu, u dobi od 20 godina, ambiciozan, naravno. I dolazila su javljanja iz Herforda o takozvanom čudotvornom doktoru Greningu, te su me zbog toga poslali tamo. Bilo je to područje koje uopće nisam poznavao. Došao sam na večer, a pred kućom je bila ogromna masa ljudi. Bilo je mračno i padala je kiša. Toga se mogu sjetiti. A budući da se poput požara proširilo da on može iscijeliti velik broj ljudi, cijeli Williams trg bio je pun. Hromi, bolesni svih vrsta, nemoćni, sa štakama, na nosilima, u kolicima. I još te noći, ili sam bio dulje, bio sam 2 dana tamo. U svakom slučaju za to vrijeme mogao sam doživjeti nekoliko spontanih iscjeljenja i tako sam ih i opisao. Spontane heilungen erleben und hab die so beschrieben. Iz dvorišta dolazi vijest da je jedan oduzeti iznenada ustao. Žurim tamo. Adalbert Schneider iz Derčlaga, 3 godine potpuno oduzetih nogu. Uz podršku svoje mlade žene ustao je i hodao oko 20 metara. Te noći u subotu koja je uslijedila zapisujem između ostalog i sljedeća iscjeljenja. Cezar Cilinski iz Lotinghofa, kojem su zbog metnje krvotoka lijeva noga i desna ruka bile oduzete, u samo 3 minute posve je iscjeljen. Regina Schmidt, stara 14 godina iz Porza, 11 godina oduzeta. Iznenada može ponovo pokretati ukočeno stopalo. Iz Kilna dolazi kamion sa 16 osoba. Ja, ich bin also aufmerksam geworden. Stanovala sam ranije u Kelnratu. Saznala sam za to preko jedne žene. Pričala mi o tome i onda smo se udružile jer je i u ratu bilo mnogo bolesnih ljudi. I tada je moj ujak rekao: "Odvešću vas sve tamo kamionom." Svi smo zajedno skupili i odvezli u Herford. Kad je Barbara Kass došla u Herford, bolovala je više od 3 godine od teških živčanih napadaja.
Počela je s drhtavicom, zatim s vrućim valovima, morala sam leći i onda sam nekoliko dana morala stalno ležati. Bilo je zaista strašno. Zubi su mi cvokotali, a majka me morala pokriti nekoliko pokrivača jer mi je bilo tako hladno. I onda opet strašan val vrućine. Mislila sam da će mi se glava raspuknuti. Gore na tjemenu imala sam takve bolove. Nijedan liječnik mi nije mogao pomoći. Tu je bila velika kuća i vrlo mnogo ljudi. Bilo je na tisuće ljudi koji su tu stajali kad smo stigli. Morali smo još neko vrijeme čekati, a onda je došao Gröning. Otišao je sasvim gore na balkon i onda je nakon toga upitao, tko je sada nešto osjetio? Tako, na tijelu. I mogla sam se javiti i visoko dignuti ruku. Osjetila sam jedan čudan, strašan bol. Kao struja išlo od stopala, mravinjajući cijelim tijelom, sve do glave, a tada bilo je to samo kratko. Ušlo u glavu i nestalo kao rukom odneseno. To je bilo tako nešto čudno. Osjetila sam se zatim mnogo slobodnije i lakše i nikada više nisam tako nešto dobila. I danas sam u vezi s tim još bez riječi. Gottfried Kaltz je u Bielefeldu doživio posjet Brune Gröninga ženi koja je bila oduzeta dulje od 25 godina. Rekao je, gospođo Weber, molim vas ustanite. Vi možete hodati. Dođite k meni. I gle, gospođa Weber je ustala i išla je do Brune Gröninga. Žena, koja 25 godina nije učinila ni jedan korak, ustala je i išla prema njemu. Zvuči kao bajka, ali to su činjenice. Ni kad sam se iz rata vratio zdrav kući, nisam bio toliko radostan kao tog trenutka. Nismo mogli ni zamisliti da bi tako nešto bilo moguće. U ljeto 1949. na jednoj ergeli u Bavarskoj događaju se spektakularna masovna iseljenja. Na desetke tisuća ljudi dnevno slijeva se u Rosenheim na Traberhof da bi vidjeli Gröninga. Dolaze bolesni iz inozemstva, događaju se nevjerojatne scene. To je bio pravi metež. Sve novine su bile pune. Svatko je bio znatiželjan što sad slijedi i svi su bili napeti. I kada smo došli blizu Traberhofa, odjednom smo čuli Hosana, Hosana, Hosana. Još i danas mi je to u ušima. Bilo je tako potresno. A što se dogodilo? Jedna starija dama, bila je to baka s unukom koji je bio oduzet i kojeg je ona vozila u kolicima i on je iznenada ustao i hodao. To je bila senzacija, stvarno je bila senzacija. Iznenada je ustao i hodao, a godinama je bio oduzet. Gdje god se Bruno Gröning pojavi, okruži ga vojska bolesnika. Tako je 2. rujna 1949. u minhenskim večernjim novinama pisalo. Jučer na večer i ove noći došlo je na tri mjesta u Minhenu do masovnih okupljanja ljudi koji su čekali čudotvornog doktora Bruno Gröninga kako bi ih iscijelio. Policija je s patrolnim vozilima i specijalcima pokušavala održavati red. Ispred stare akademije okupilo se do kasno u noć, unatoč jakoj kiši, oko 4000 ljudi, u Nymphenburgu, pred stanom jednog liječnika oko 1500 ljudi, a isti broj i na Alpenplacu. Slično izvještava i novinar Rudolf Spitz. U 19 sati na tisuće ljudi stajalo je u ulici Sonnenstrasse. U 22:30 su još stajali. Ja sam u 5 godina rata mnogo doživio, ali nikad nisam bio potreseniji nego u ta 4 sata dok sam sjedio preko puta Brune Gröninga i doživljavao tu užasnu paradu jada i patnje. Epileptičari, slijepi i hromi na štakama gurali su se k njemu. Majke su dizale svoju hromu djecu prema Gröningu. Bilo je onesvještenih, odzvanjali su krici, preklinjanje za pomoć, molbe, želje, uzdasi. Ipak događaje oko Brune Gröninga izazivaju i otpor, iako se u Bavarskoj i Ministarstvu unutarnjih poslova i ministar izjašnjavaju za Gröninga, ton se primjetno pooštrava. Tu je bilo i nekoliko gospode profesora koji su se osjećali potaknuti da ga proglase šarlatanom i sve označe kao sugestiju ili nekako drugačije ili kao autosugestiju.
To je naravno bilo vrlo jednostavno rečeno. Oni se nisu željeli bliže pozabaviti tim fenomenom, to im se nije uklapalo u njihov klasično medicinski svjetonazor. Od kada je Bruno Gröning postao poznat u javnosti, pod nadzorom je vlasti. U Herfordu je već početkom svibnja 1949. dobio zabranu iseljivanja kao i u Bavarskoj, gdje mu je unatoč početnoj dobronamjernosti u rujnu 1950. godine zabranjeno iseljivanje. Slijedio je jedan proces u Minhenu 1951-52. pod optužbom nedopuštenog izvođenja iseljiteljske djelatnosti. No ne smatraju samo njegovi pristaše da je stav vlasti pretjeran. Nije ga trebalo zabraniti, jer nije bilo nikakvog povoda. I sam je premijer Ehart rekao da ga se mora pustiti da djeluje. Naravno da se to mora dovesti u red, ali zakon zapravo nije bio takav. Ja, kao osoba koja nisam pravnik, to uopće ne mogu ocijeniti, ali u tome nisam nikada vidio bilo kakav prekršaj. Gröning je oslobođen, ali se od njega izričito tražilo da se u budućnosti suzdrži od svakog iscjeliteljskog djelovanja bez državne dozvole. Kako bi spriječio daljnje sukobljavanje sa zakonom, Gröning je osnovao udrugu. Taj Gröningov savez treba ga štititi za njegovo duhovno djelovanje. Za tražitelje pomoći i iscjeljene osnovao je zajednice. Ovdje se okupljaju njegovi prijatelji na takozvanim satima zajednice. Bave se njegovim učenjem i izvještavaju o svojim uspjesima. Na tim satima zajednice Bruno Gröning osobno je sudjelovao samo kao govornik i držao predavanje o vjeri, ali nije provodio nikakvu iscjeliteljsku djelatnost. Unatoč tomu događaju se i dalje neobjašnjiva iscjeljenja. Ispraznili smo jednu sobu, opremili je zidarskim daskama na potpornjima i tu je moglo sjesti 60 osoba. Njih smo bez problema doveli. Na nosilima su donijeli jednu djevojku, koja je imala jedva 18 godina, a nosiljku su stavili tu pokraj. Djevojka je bila potpuno oduzeta i tijekom četverosatnog predavanja, bez da je Bruno Gröning bilo što učinio, bila je iscijeljena. Ohne dass der Bruno Gröning irgendwas dazu getan hat, geheilt. Und am Schluss, i na kraju, nakon 4 sata predavanja, popela se preko svih klupa i izašla van. Ja sam imao upalu slijepog crijeva. Doktor je rekao da se to mora operirati i to vrlo hitno. Imao sam jake bolove. Nakon što je Bruno Gröning bio tu, bolovi više nisu bili tako jaki. Nakon 3 mjeseca došao je opet i tada sam mu mogao reći, bolovi su prošli. I bolovi su tako dobro prošli da ih do danas više nema. Slijepo crijevo je još uvijek unutra. Unatoč takvim iscjeljenjima ili upravo zbog njih, Bruno Gröning je 1955. ponovno bio optužen. Na općinskom sudu u Minhenu započinje spektakularan proces koji postaje medijski događaj i koji se povlači više od 4 godine. Za Gröninga izrazito bolno iskustvo. Bilo mi ga je žao. Već prije mi ga je bilo žao jer sam ja, kao što sam rekao, imao utisak da je bio iskorišten. I zbog toga ga je moj supruzi i meni bilo žao. Krajem studenoga 1958. Gröning putuje sa svojom suprugom u Pariz. U vrijeme dok u Minhenu proces ulazi u odlučujuću fazu, on je na pregledu kod jednog specijalista za rak s kojim se sprijateljio u klinici NR nedaleko od Montmartre. Dijagnoza glasi rak želuca u poodmaklom stadiju. Bruno Gröning nije doživio kraj procesa. Unatoč dvijema operacijama, 8. prosinca i 22. siječnja, umire 26. siječnja 1959. u Parizu. Vijest o njegovoj smrti šok je za mnoge prijatelje Brune Gröninga. Moj osjećaj je bio samo, ja to nisam mogla shvatiti. Nisam mogla vjerovati. Nisam mogla ni plakati. Ništa. Bila sam malo tužna ili potištena, jer je tako rano otišao i nije više mogao djelovati. Und nicht mehr länger wirken konnte.
Da, mislili smo, sada je kraj. Još nekoliko puta smo se sastali, ali svatko je vjerovao da to više ne ide dalje. Tijelo Brune Gröninga udovica daje kremirati u jednom pariškom krematoriju i urnu prenosi u Njemačku. 5. veljače u Plohingenu održava se komemoracija, a nekoliko dana kasnije pogreb u hesiškom Dillenburgu. 18. veljače 1959. Vrhovni sud u Bavarskoj objavljuju da je proces protiv Gröninga završio zbog smrti optuženoga. Do objave revizijske presude nije došlo. Tako se u sudskom procesu koji se povlačio više od 4 godine, i to na 3 razine, nikada nije donijela konačna presuda. Većina prijatelja Brune Gröninga sada se raspršila. Ipak nekolicina njih vjeruje u njegovo neobično predviđanje. Mislila sam, zapravo je šteta da ga se više ne vidi. Ali on je rekao, kada jednom budem otišao kući, ipak ću još uvijek biti među vama. Da, rekao je, kada više ne budem tu, tada će svima koji mole za pomoć biti i pomognuto. Ako oni rade tako kako kažem. Uvijek je govorio, ja nisam nestao. Kad jednom više ne budem tijelom na ovoj zemlji, još uvijek sam tu. To je bilo njegovo uvjerenje. Kod posjeta Grete Häusler Indiji u siječnju 2006. predviđanje Brune Gröninga već se davno obistinilo. Kao i u mnogim drugim zemljama, i u Indiji postoji na desetke zajednica kruga prijatelja Brune Gröninga. Ovdje Grete Häusler posjećuje jednu zajednicu na jednom koleđu za buduće učiteljice u blizini Gandhinagara. Želim vam dobar, od Boga blagoslovljen sad s nama. I wish you a good from God blessed community with us. Od polovice 90. godina u Indiji su već bile zajednice. Manfred Fortman, koji prati Grete Häusler na njenom putovanju, prisjeća se početaka. Sve je počelo kad se jedan Indijac koji živi u Njemačkoj, gospodin Agrawal, obratio gospođi Häusler i upitao zar ne bi krug prijatelja mogao postati aktivan i u Indiji, da bi se s njegovom rodbinom uspostavio kontakt. I gospođa Häusler se najprije kolebala, jer ovdje u Indiji ima tako mnogo duhovnih grupa. Postoje i majstori, i liječitelji, i sve moguće. I tako su na početku bile sumnje, ali je ipak došlo do tog prvog posjeta. I tu sam i ja bio prisutan. Dirnulo nas je vidjeti život u Indiji, siromaštvo ljudi. Mnogi spavaju jednostavno na rubu ceste u prljavštini. A onda djeca prosjaci. To nas je tako dirnulo da smo tada ipak rekli, Bruno Gröning nedostaje ovdje u Indiji, kako bi ljudima zaista pomogao. Već nekoliko godina u mnogim regijama Indije redovito se održavaju zasjedanja. Tako i u Gandhinagaru u siječnju 2006. godine. Na tim zasjedanjima prijatelji se zajedno Einstellen na primanje Heilström razmjenjuju svoje iskustva s učenjem Brune Gröninga i slušaju izvještaje o uspjehu. Nacionalni voditelj kruga prijatelja u Indiji u to je vrijeme profesor Nanubai Joshi. Yeah, it's a historical moment event for me that za mene je to bio povijesni događaj. Doći u kontakt s krugom prijatelja. Vi ste bili tu. Gospođa Häusler je bila tu. Bila je jedna međunarodna konferencija alternativne medicine. Ali ja sam cijelo vrijeme bio kod kruga prijatelja Bruna Gröninga. Circle of friends all the time. Yes, I remember. Da, sjećam se.
imali smo nekoliko predavanja, a vi ste sva predavanja posjetili. To je bilo prvi put da smo se sreli. Tada sam vas zamolio da dođete u Gujarat. Nešto kasnije došli ste u Indiju i iz Bombaja ste došli u Surat, u Gujarat. I započeli smo tri uvodna predavanja. Es war zunächst schwierig die Gemeinschaften in Indien. U početku je bilo teško razviti zajednice u Indiji. I to se promijenilo tek kada je u krug prijatelja došao gospodin Joshi. I nakon nekog vremena i on je dobio veliko isceljenje. Imao je teški oblik šećerne bolesti, dijabetesa. Imao je ekstremne vrijednosti koje su bile preko 500 jedinica. I morao se pridržavati stroge dijete. Er musste da auch strenge Diät einhalten. I was invited for the youth week in Berlin. Bio sam pozvan na omladinski tjedan u Berlin. Prije toga sam bio teški dijabetičar. Boljela me noga i zglobovi. Oči su mi bile vrlo slabe, zubi također. Moje cjelokupno tjelesno stanje bilo je vrlo loše. Ali za vrijeme omladinskog tjedna osjećao sam se jako dobro. Vrlo lagano, ugodno i počeo sam jesti slatko, također sladoled, no nisam mogao testirati dijabetes. Nakon toga morao sam posjetiti sveučilište u Oxfordu i za vrijeme mog boravka u Engleskoj stanovao sam kod jednog indijskog liječnika. On mi je izmjerio šećer. Vrijednost je bila 155 ili 160. To je bilo čudo. Jer je zadnjih 15 godina šećer bio vrlo visok, unatoč pomoći inzulinom. Ponekad je bio 500 do 540. Bio sam posve neobičan medicinski slučaj. No dobio sam iscjeljenje za vrijeme omladinskog tjedna u Berlinu. To je za mene povijesni događaj, na čemu ću biti zahvalan Bruni Greningu. And I'm very thankful to Bruno Gröning. Profesor Nanubhai Joshi je krugu prijatelja u Indiji otvorio mnoga vrata k sveučilištima, profesorima, političarima te značajnim osobama iz javnog života, kao na primjer doktoru Prii Ranjanu Trivediju, vođi Zelene partije Indije, koji je u krugu prijatelja također voditelj zajednice. Our leader in North India, Delhi, Trivediji, from Bruno Gröning Circle Friends. Tjedan dana nakon posjeta Indiji, početkom veljače 2006. Grete Hosler putuje u Afriku. U Koforidui u Gani vodi zasjedanje. Došli su i prijatelji iz drugih afričkih zemalja. Jedan od njih je dr. Doga Njonga, kralj Bali Njonga u Kamerunu. Kada ste netko kao što sam ja, glava velike obitelji i vođa mnogih ljudi i želite ljudima pomoći, mislim da je ovo najbolja stvar koju imate. I uopće ništa ne košta. Ima mnogo ljudi kojima to može pomoći. Mnogo ljudi koji imaju mnogo ozbiljnih problema. Njima na ovaj način može biti pomognuto. Moje ime je Samson Adjeti, voditelj sam zajednice Akra u Gani. Pokazat ću vam nešto od ovoga kraja i od izvještaja o uspjehu u Gani. Prve zajednice u Africi nastale su sredinom 90. godina. Najprije u Južnoj Africi i Namibiji, a kasnije i u drugim zemljama. Na primjer u Kongu, Togu, Burundiju, Angoli, Ugandi, Tanzaniji, u Tunisu, Maroku i u Sudanu. Prijatelja Brune Greninga ima i na Mauricijusu te Madagaskaru. Samson Adjeti je na putu k prijateljima iz zajednice Akra.
U Gani, kao i u drugim afričkim zemljama, dogodila su se zadnjih godina mnoga nevjerojatna iscjeljenja. Hello. Oh yeah. Hello, Mr. Samson. Welcome. Yeah, how are you? Fine. How's the way? System unit so that we can use it. Alfred Kwasi Agbetsiafa oslobođen je bolesti srca i iz zahvalnosti već nekoliko godina pomaže u krugu prijatelja. Njegova žena Lili je 35 godina imala astmu i također je iscijeljena. U Ganu je na zasjedanje doputovao jedan liječnik iz toga. Oui, j'ai connu l'enseignement de Bruno Grün à travers la quête de la guérison. Učenje Bruna Gröninga upoznao sam tražeći iscijeljenje za svoju ženu. 8 godina je bila bolesna. Imala je teške napadaje migrene, praćene općom slabošću, umorom i nedostatkom zraka. Jedva je disala. Ukratko, uopće joj nije bila dobro. Jedva da je mogla spavati. Praktički je provodila besane noći. Nije više mogla voditi kućanstvo. Morao sam zaposliti kućnu pomoćnicu da skrbi o moje djeci. Tada mi je jedan prijatelj pričao o učenju Bruna Gröninga i o zasjedanju u Gani od 3. do 5. veljače 2006. Nisam imao izbora, jer me njeno liječenje koštalo mnogo novca. Budući da je ovo bilo duhovno iscjeljenje, riskirao sam. Otputovao sam u Ganu, prisustvovao zasjedanju i 7. veljače vratio se natrag u Lome. Et le 7, j'étais revenu à Lomé et progressivement elle revenait à elle-même. I malo po malo dolazila je k sebi. Glavobolja je nestala. Disanje je postalo dobro. San se vratio. Dobro spava. Radost se vratila u obitelj. Unutar 3 mjeseca nestao je sav taj bol i neraspoloženje i moja žena je iscijeljena. Zahvaljujem Bogu. Ma femme est guérie. Je rends grâce à Dieu. Maintenant, elle dort. Sada ona spava. Sama obavlja kućne poslove. Ne trebamo više nikoga da skrbi o naše troje djece. Potpuno je iscijeljena. Shelire Jinshe iz Kameruna također je došla na zasjedanje u Ganu. Od svoga djetinjstva je patila od malarije. Desetljećima je opetovano imala napade malarije s temperaturom i teškim glavoboljama. I was in and out of hospital with malaria. And at this time were... Bog malarije sam uvijek iznova bila u bolnici. Isprobala sam sve nove lijekove protiv malarije, ali izgledalo je da mi ništa ne pomaže. Radila sam u bolnici s mnogim liječnicima. Išla sam od jednog liječnika do drugog u nadi da će netko pomoći. Svi su me sažaljevali i činili su što su mogli, ali meni nije bilo bolje. I was never better. Gospođa Che je moja dugogodišnja znanica. 11 godina živjela sam u Kamerunu i u to vrijeme ona je bila jedna od mojih kolegica u bolnici. Ona je dijetetičar, a ja sam radila kao liječnica u općoj bolnici u Bamendi. Ona je zapravo imala jako dobru medicinsku skrb. Jednom mjesečno odlazila je i u glavni grad Jaunde jednom priznatom profesoru koji je posebno liječio od malarije. Pričala mi je da je isprobala sve moguće načine liječenja kao i tradicionalni način. Promijenila je ishranu, isprobala je sve što je bilo u njezinoj moći i što je bilo dano u školskoj medicini. A ipak nije izašla iz tog začaranog kruga. Svakih 4 do 6 tjedana novi napadaj malarije. Alle vier Wochen, alle sechs Wochen Malaria Schübe. Dr. Marlene Gagnonga knew my problem very well. She gave me Gospođa doktor Gagnonga je jako dobro poznavala moj problem. Dala mi je knjižicu Uvod učenje Brune Gröninga i rekla kako vjeruje da će mi ta knjižica pomoći. This booklet is going to help me. Before she went back to Germany, she brought me some tips. Prije nego se vratila u Njemačku, donijela mi je nekoliko kazeta za uvod u učenje Brune Gröninga. Puštala sam ih svaki dan, svako jutro, svake noći i nastojala se pritom Einstein. I malo po malo osjećala sam se bolje. And gradually, I was feeling better. Ein Jahr später bin ich wieder nach Kamerun gegangen. Nakon godinu dana, ponovo sam došla u Kamerun.
Čim sam prvi put otišla iz sela moga muža u glavni grad pokrajine, a to je grad od otprilike 100.000 stanovnika, hodala sam po Commercial Avenue, to je glavna trgovačka ulica, i prva osoba koju sam srela bila je gospođa Che. Moram reći da me se to dojmilo. Nisam znala kako je i rekla sam: gospođo Che, što radite, kako ste? I tada mi je rekla da je zapravo zdrava. Dann hat sie mir gesagt, dass sie eigentlich gesund ist. Zaista, od 2004. zaboravila sam na malariju. Nisam nijednom na to pomislila i ustanovila sam da mi je stvarno dobro. Das war also dann im April. To je bilo u travnju 2004. I od tada se više nikada nije osjećala bolesna. Jedno vrijeme se bojala napraviti test jer je mislila: ako sada opet budem imala malariju u krvi, tada više neću vjerovati. Onda je 2006. ipak smogla hrabrosti i napravila pretragu krvi. I ponovno nakon 2 mjeseca. Oba puta nije bilo uzročnika malarije. I tako je ostalo do danas. Želio bih da se ljudi otvore i prihvate učenje Brune Gröninga, kako bi dobili pomoć svi ljudi koji pomoć trebaju. Zašto ne pomoći svima u Kamerunu i u cijeloj Africi? Moja želja u vezi s učenjem Brune Gröninga je da sve više i više ljudi primi i prihvati ovo učenje, kako bi ljudska bijeda mogla prestati. Tako da ljudi žive i osjećaju se kao ljudi, jednako tako kao i ostali ljudi na svijetu. To sam sada doživio u Nairobiju. Tamo je bio jedan gospodin koji je nakon jednog teškog udesa imao najteže bolove u oba ramena. Imao je lom vratnog kralješka i 3 puta je operiran. Preko 10 godina bolova na skali 7 od 10, i to pod lijekovima. Dakle, najjači bolovi ramena. On sjedi na predavanju, osjeća mravinjanje u tijelu. Nakon predavanja pita se prisutne: što ste doživjeli? Pogleda me i kaže: više nemam bolove, nestali su, jednostavno su nestali. Dakle, nakon 10 godina, sa svim mogućim morfi, dakle najjači lijekovi, bolovi su spontano nestali. I kada tako nešto doživite, autentično, dakle direktno ste prisutni, da ljudi jednostavno, spontano iscjeljenja nisu pravilo, ali se javljaju, i to tijekom svih godina, tada znate. To je stvarno tako, to postoji, iscjeljenje duhovnim putem kroz učenje Bruna Gröninga. To nije priča, već istina koju svaki čovjek može koristiti ako to želi. I to je također cilj našeg rada, da mi u medicinsko-znanstvenoj stručnoj grupi dajemo tome temelj. Gospodin Gröning je uvijek govorio: ne želim novac, želim samo ispisani komadić papira kao dokaz. I ja sve više i više razumijem da ljudi to danas trebaju crno na bijelo. Inače misle da su to samo bajke ili priče. I zato smo obučili na stotine ljudi koji iz zahvalnosti žele pomagati da sa iscijeljenima zapišu takozvane izvještaje o uspjehu. Dakle, iscijeljeni ili prijatelj koji je dobio pomoć izvještava u zajednici. Zajednice se sastaju svaka 3 tjedna i tamo voditelj izvještaja o uspjehu ili njegov pomagač taj izvještaj odmah zapisuje u obliku brzog izvještaja. Tako se odmah s odgovarajućim pojedinostima zapiše to što se dogodilo, ali ne preopširno. I taj izvještaj se onda unutar otprilike 1 ili 2 tjedna nadopunjuje u osobnom razgovoru s iscijeljenim. To je možda slično izvještaju koji se sastavlja kod stručnog vještačenja. Što je bilo prije, kada je određeni prijatelj došao u krug prijatelja, i što se onda tijekom iscijeljenja dogodilo? Upravo to se zapisuje. Tada taj izvještaj dolazi u jednu radnu zajednicu, gdje je jedan liječnik. Tamo se provjerava, je li sadržajno i ima li smisla ono što je ovdje zapisano. Je li to uopće nešto što je bilo vrijedno zapisati? Odnosno, je li to što se tu dogodilo zaista iscijeljenje? To se najprije u tom smislu provjerava. Indem wir Einblick nehmen in die
Vršimo uvid u relevantne nalaze. Po pitanju dijagnoze i terapije liječnika ili klinika koji su tu osobu o kojoj se radi liječili prije njenog iscjeljenja. Da, dio opterećenja možemo u tom smislu ostaviti i prihvatiti. Te nastavljamo dalje na drugi i treći dio. Kad se neko iscjeljenje prepozna kao iscjeljenje duhovnim putem, u pravilu se preporuča ciljani naknadni pregled kod neovisnog liječnika, koji nije aktivan u krugu prijatelja Bruna Gröninga. Kad je izvještaj zaista izuzetan, onda ga liječnik dokumentira i komentira. Tada ga taj liječnik ponese na daljnu višu instancu provjere. To je radni krug samo s liječnicima, s različitim specijalistima, također veterinarima, psihijatrima, koji onda na kraju izvještaja još jednom temeljito provjeravaju. Promatraju sa svog stručnog područja. Je li to zaista iscjeljenje duhovnim putem koji se inače nikako drugačije ne može objasniti? Liječnik ju je ponovo pregledao i ustanovio da joj je bolje. Zglobovi nisu više otečeni, nema više bolova i to se može povezati s uvodom u učenje Brune Gröninga. Odgovaraju li nalazi tome? Nalazi su prekrasni, sve upravo onako kako je navedeno, utvrđeno sa svim laboratorijskim nalazima prije i poslije. Tek tada izvještaj dobiva odobrenje i klasificira se. I tek tada takav izvještaj može biti poslan u Njemačku i biti primljen u arhiv. To dolazi poštom iz cijelog svijeta, iz svih uključenih zemalja. Prvi stupanj je elektroničko i papirnato arhiviranje. Sistematsko arhiviranje izvještaja po zemljama i godinama. Nach Ländern und Jahren. I ovo ovdje je naš papirnati arhiv koji smo podijelili prema zemljama i prema godištima. A ovdje je drugi ormar, to su aktualni registratori također iz svih zemalja. Pokazat ću vam nekoliko izvještaja o uspjehu iz Njemačke. Svaki iscijeljeni također potpisuje. Sve posve impresivni izvještaji. Kad su kod izvještaja priloženi dokumenti, to znači da imamo najmanje jedan prethodni nalaz, ali optimalno je nalaz prije i poslije. Tada se ti nalazi, zajedno s još jednim ispisom izvještaja, dodatno prosljeđuju na mjesto za dokumentaciju. Tamo je također više pomagačica koje te izvještaje ne sortiraju prema zemljama i godištima, već prema grupama dijagnoza. Kao dopunu papirnatoj arhivi, u proteklim godinama smo napravili elektroničku arhivu. Sve je pohranjeno centralno na jednom serveru, tako da su sa svakog radnog mjesta podaci lako dostupni, svatko ih ima odmah na raspolaganju. Imamo mogućnost odmah doći do izvještaja kao i do nalaza, prethodnog nalaza. Ovdje smo pohranili sve što pripada jednom potpuno dokumentiranom izvještaju. Danas mnogi liječnici, psiholozi, liječitelji i ostali zdravstveni djelatnici surađuju na dokumentaciji iscjeljenja u krugu prijatelja. U mnogim zemljama postoje liječnička zasjedanja, kao ovdje u Muhu pokraj Kölna. U 80. godinama sve to još ne postoji. U prosincu 1984. Kamp, kao student medicine, prvi put čuje za Brunu Gröninga. Bio sam pred svojim prvim medicinskim državnim ispitom. Studirao sam medicinu u Münsteru i Hamburgu. A onda sam prije državnog ispita još jednom otišao u grad i naišao na jedan štand na ulici. Bilo je strašno hladno. Bio je početak prosinca i bila je prava zima. Postavili smo jedan stol na rasklapanje, jedan stalak sa slikom Bruna Gröninga, tada još nacrtanom, i s riječima "ne postoji neiscjeljivo" stajali smo na ledenoj hladnoći i dijelili letke. Und wir standen in eiseskält und haben Flugblätter verteilt.
Trudio sam se diskutirati s njima o toj temi. Postoji li zaista tako nešto ili ne? Ali oni nisu htjeli diskutirati sa mnom. Rekli su da to treba doživjeti, da postoji takva snaga koja iscjeljuje. I ja sam trebao doći i provjeriti to sam na sebi. Dobro, to sam onda sljedećeg dana i učinio. Pokazali su mi kako tu snagu mogu primati. I ja sam to sve saslušao. Nije bilo nikakvih izvještaja o uspjehu. Nije bilo medicinskih dokumentacija, nije bilo drugih liječnika. Dakle, ništa što bi me izvana moglo privući. Taj Bruno Gröning je umro. Tu jednostavno izvan nije bilo ničega. Bila je to mala grupa. I osim toga, nisam osjetio ništa od te snage o kojoj se govorilo. Da postoji jedna viša snaga, jedna iscjeljujuća ili životna snaga. Gospodin Gröning ju je nazvao i božanska snaga, ali ja ništa od toga nisam osjetio. Iako Kamp slijedi savjet prijatelja Brune Gröninga i dva puta dnevno se einstellen na tu snagu, ne osjeća ništa ni nakon 3 tjedna. Tada sam mislio, zašto ja to ne osjećam? Neki su to uvjereni. Je li to obmana? Ili tu uistinu ima nečega? Nešto iznutra me je tamo vuklo. I tada sam u srcu, samo u mislima rekao, dragi Bože, ako je stvarno istina to što je taj Bruno Gröning rekao, ako ta snaga o kojoj uopće ništa nisam čuo ni na jednom studiju, ni na jednom sveučilištu, ako ona zaista postoji, tada mi, molim te, dopusti da je i ja osjetim. I to neću zaboraviti. U tom trenutku sjedio sam sam kod kuće. Samo sam sjeo u taj otvoreni položaj kao što je gospodin Gröning uvijek savjetovao. Iznenada je kroz cijelo moje tijelo prošlo mravinjanje i strujanje kakvo još nikad u životu nisam doživio. I onda, kao da se nešto gore otvara. Jedan osjećaj sreće. Takva sreća kakvu još nikad prije u životu nisam osjetio. Možda nekad kao dijete. Jedan osjećaj sreće i slobode u grudima. I mir. I u tom trenutku sam znao, bez da mi je netko trebao dokazati, gospodin Gröning ima pravo. Nakon tog vlastitog doživljaja počinje temeljito provjeravati izvještaje o uspjehu u krugu prijatelja Brune Gröninga. Traži kontakt s iscijeljenima i prikuplja odgovarajuće dokumente. Uvijek sam vam htio pokazati svoju prvu dokumentaciju, koja je prije puno godina postala osnova za čitav rad. To je jedan gospodin, moram pogledati i mogu li ga ovdje naći. To je bilo jedno iscjeljenje srca. Da, ovdje. Mora biti u ovom registratoru. Iscjeljenje srca. To je bio 60-godišnji muškarac koji je imao koronarnu bolest srca i tegobe angine pectoris. To su smetnje krvotoka srca. Dakle, jedna organski kronična bolest. I spontano je ozdravio. I to neću zaboraviti. Jer je to bio prvi izvještaj gdje sam ja, a bio sam već skoro liječnik, ali još uvijek nisam bio završio, razgovarao s jednim čovjekom koji jednostavno od nečeg ozdravio, zašto sam znao da to ne ide. Mnogo godina je bolovao od angine pectoris. To znači od bolova u grudima pod opterećenjem. 1 do 2 etaže stepenica i onda bi morao stati jer mu je nedostajalo zraka. Unatoč svim lijekovima, tu se nije dalo ništa napraviti. Imao je i 25 godina kroničnu, neprestanu glavobolju i težak lumbalni sindrom, to znači kronične bolove zbog istrošenosti, ovdje u području donjeg dijela leđa. Dakle, da je taj čovjek meni kao liječniku došao u ordinaciju, ja bih rekao, sredstvo protiv bolova, možda se može napraviti dodatna kardiološka dijagnostika, nekim zahvatom nešto napraviti, ali inače tu se s lijekovima više ništa ne može učiniti. S time trebate živjeti. A on je, rekli su mi, došao na ovod u učenje Brune Gröninga i nakon toga je bio zdrav. Ja sam ga nazvao i rekao, dragi gospodine, molim vas, recite mi što ste učinili? Kaže, ništa. Ja kažem, pa kako ništa? Otišao sam na uvod u učenje Brune Gröninga. Tamo su pričali da postoji jedna snaga kojoj se otvoriš i da se misaono moraš odvojiti od bolesti, jer da bolest ne pripada čovjeku, pa ni meni. I ja sam to učinio. Da, kažem. I što se tada dogodilo? Nešto je mravinjalo po tijelu. Da, i onda? Tada sam otišao. I što je bilo dalje? Otišao sam kući. Ja živim na 4. katu, a lift je bio u kvaru. Popeo sam se gore do 4. kata, stao pred moja ulazna vrata i rekao,
Nešto je sada drugačije. Nisam zastajao zbog nedostatka zraka, nisam trebao uzeti nitro sprej. Prošao sam u jednom potezu ta četiri kata bez problema sa zrakom, bez pritiska u grudima. Kaže, tad sam primijetio da je glavobolja nestala, a imao sam je 25 godina dan i noć i bol u leđima je prošao, ni tu više ništa nema. Tu je taj čovjek doživio spontano iscjeljenje duhovnim putem kroz učenje Brune Gröninga. Rekao sam mu na telefon, dragi gospodine, ja vam želim sve vjerovati, ali inače vam to niko neće vjerovati. Svatko će reći da je to bila psihogena bolest, da ste imali bolove srca na psihičkoj bazi, zbog nervoze, možda ste previše radili, bili preopterećeni, imali probleme ili što ja znam što, kod kojeg liječnika ste bili. Tada mi je naveo liječnika, bio je privatni pacijent. Ja sam zatražio nalaze i dijagnoza je bila jasna. Koronarna bolest srca. Bili su dostavljeni rezultati pretraga aparatima. Tu je bio EKG pod opterećenjem s tipičnom reakcijom na opterećenje. Cijela simptomatika se s time slagala. Dijagnoza je bila potvrđena. On je uzimao odgovarajuće brojne lijekove i u međuvremenu ih je u dogovoru sa svojim kućnim liječnikom malo pomalo smanjio i nakon toga ih je čak mogao prestati uzimati. Tada sam ga zamolio, molim vas, otiđite na naknadni pregled. To je za mene bio pravi trenutak, poseban trenutak. Kada sam vidio dokumente, nalaze prije i poslije, gdje kroz objektivne pretrage bilo sasvim očito da se tu dogodilo iscjeljenje od koronarne srčane bolesti i da to nije bio samo osjećaj čovjeka. On mi je čak ispričao da opet ide planinariti u Schwarzwald, pleše narodne plesove i nema više nikakvih bolova. Ovdje imamo prethodni nalaz. Tu je sasvim jasno dokumentirano da se radilo o koronarnoj bolesti srca s tipičnim znakovima na EKG-u. A ovdje u naknadnom nalazu, on više ne treba nikakve lijekove, ponovno ista pretraga i znakovi više nisu tu. Dakle, jedan potpuno normalan i zdrav EKG pod opterećenjem. I od tada mi je postalo jasno da ja, kao liječnik, moram ozbiljno shvatiti ovaj rad ovdje i događaje u krugu prijatelja Brune Gröninga. Ne mogu to zanemariti. U godinama koje su slijedile, dolazi sve više liječnika i drugih zdravstvenih djelatnika u krug prijatelja Brune Gröninga. 1992. Kamp se obraća Greti Häusler i predlaže da se osnuje posebna grupa za sve veći broj prijatelja medicinskih zanimanja. Grete Häusler se složila. Ich habe einen Gedanken bekommen, sagte sie. Dobila sam misao, rekla je. Medicinsko-znanstvena stručna grupa kruga prijatelja Brune Gröninga. Razvoj do danas vam je uglavnom poznat. Govorili smo na sveučilištima na koja su nas službenim pozivom i molbom pozivali. I tako je dolazilo sve više liječnika. Dolazi mnogo ljudi koji traže isceljenje, koji su već sve učinili, prošli sve stanice medicine kao i alternativne metode, a unatoč tome nisu doživjeli isceljenje. Oni traže dalje i njima se može reći, ovdje ima još nešto što možete učiniti. I za mene je velika radost kad vidim i za vrijeme predavanja da ti ljudi dijelom spontano postaju zdravi ili kada se naknadno čuje nakon godinu dana ili nakon nekoliko tjedana da su ti i ti postali zdravi nakon predavanja jer su to dosljedno primijenili. Da, ja mislim da je vrlo važno pitanje zašto to radim. Prije nikad nisam mislio da bih ja tako nešto radio, ali jednostavno sam primijetio ili sam morao doživjeti u okviru svoje djelatnosti kao liječnik, da mi u našoj praksi često bespomoćno stojimo pred tim patnjama pacijenata. Često dolaze pacijenti i zaista ozbiljno pitaju, što ja mogu učiniti ili što vi još možete učiniti za mene? I tada su nam često vezane ruke. I upravo zbog toga sam tako sretan što imam mogućnost ljudima dati u ruke put kako oni iz sebe samih mogu postići iscjeljenje. Kroz to znanje i te spoznaje želim pomagati, širiti to dalje. Jer ne smije biti da medicina ostane na sadašnjem stupnju, samo zarobljena u znanosti. Jer me iznutra tako potiče da postoji nešto drugo osim onoga što smo naučili na fakultetu. Velika mi je radost i oduševljenje doživjeti da na ovaj način ljudima može biti pomognuto. Ja sam također na sebi doživio iscjeljenje, što u početku nisam ni shvatio.
Mogu reći da sam tijekom života imao takozvani sindrom iritabilnog crijeva. To nije bilo neophodno liječiti ili nešto drugo učiniti, ali svako jutro sam imao proljev i onda je to iznenada prošlo. Budući da sam mogao dobro podnositi hranu, to je, naravno, mom životu dalo jednu potpuno novu dimenziju, naravno, i donijelo puno više snage. Nahrung gut aufnehmen konnte. Ich kann sagen, dass ich im Mogu reći da sam kao liječnik postao mirniji u svom radu. To nije slučaj samo u praktičnom radu s pacijentima, već se odnosi i na planiranje usavršavanja, provedbu usavršavanja u predavanjima. I tada se dogodilo nešto što me i tada jako, jako dirnulo. Imao sam pukotinu u unutarnjem meniskusu desno, dakle jednu sportsku ozljedu na desnom koljenu. Kolege su mi već tada preporučili operaciju. Čak veću operaciju s takozvanom preinakom bedrene kosti. Što sam ja, naravno, odmah odbio. Ali onda sam i samu operaciju meniskusa mogao izbjeći. Naime, primanjem Hallström dobio sam iscjeljenje. Jednog jutra sam se probudio i lijeva polovina lica bila mi je potpuno oduzeta. I tada se, naravno, kao liječnik razmišlja, jesi li šlagiran ili je tu neki tumor na mozgu? Grozno. Tada sam otišao liječniku za uho, grlo, nos, koji me liječio. On me umirio i rekao, dakle, gospodine Lobek, to je uvijek oduzetost zbog upale živca na licu. Ipak sam otišao na magnetsku rezonanciju glave. To je, hvala Bogu, bilo u redu. Liječnik za uho, grlo, nos mi je rekao da će to trajati najmanje 2 tjedna i da će biti strašno na početku. Ajoj. A ja sam imao 2 obaveze na programu. U subotu sam trebao održati predavanje pred pacijentima, a u ponedjeljak pred liječnicima. A on kaže, bit će još gore. Tada sam se Einstein i zamolio da dobijem pomoć i nakon 3 dana sve je prošlo. Sva oduzetost je nestala. Mogao sam slobodno govoriti i time sam sam doživio jednu tako prekrasnu pomoć. Već od svoje 18. godine patio sam od alergije, peludne groznice, a u to vrijeme imao sam 35 godina. I kad sam tražio kontakt za tu zajednicu, za tu grupu, u početku nije bilo jednostavno. Nikoga nisam dobio, ali nekoliko tjedana kasnije uzvratili su mi poziv i to je bilo sredinom lipnja 96. upravo u vrijeme vrhunca mog problema kojeg sam tada još imao. I tog dana, kad me nazvala ta gospođa radi termina za uvod, te gobe su bile posebno izražene. I nakon razgovora, to je bio razgovor od minute, samo termin za uvodni sat, kad sam na večer došao kući, odjednom više nisam osjećao nikakve simptome. Mislio sam, čudno, što se tu dogodilo, neobično. Trebalo bi mi zapravo biti jako loše. I tada zaista nisam više dobio te tegobe. One su nestale. Ni u kasnim godinama se više nisu vratile. Za mene je to doživjeti bilo vrlo dojmljivo. U prvom trenutku prvi kontakt s ovom temom i iznenada dobiti isceljenje koje je za mene bilo neobjašnjivo. S medicinskog gledišta za mene nije bilo objašnjivo da nešto može nestati preko noći. Jedna alergija koja bi zapravo morala ostati do kraja mog života. Budući da se ovakva isceljenja duhovnim putem događaju neovisno o terapiji klasične medicine, neki se ljudi pitaju, odvraća li se u krugu prijatelja Brune Gröninga ljude od posjeta liječniku, operacija ili uzimanja lijekova? Još nikada nisam čula da se u krugu prijatelja odvraća od toga. To ni sam Bruno Gröning nije činio. On nikada nikomu nije rekao da ne treba ići liječniku. Upravo suprotno. I ne, to bi bilo nešto što bi me odvratilo da budem u krugu prijatelja Brune Gröninga. U krugu prijatelja se nikada ne odvraća od posjeta liječniku, uzimanja lijekova ili od operacija. I nešto također važno je da se u krugu prijatelja nikada ne daje garancija da će nastupiti isceljenje. To mi naglašavamo i na informativnim predavanjima. Jer hoće li isceljenje nastupiti ili ne, to jednostavno ovisi o Bogu, o ovoj snazi i o sposobnosti čovjeka da tu snagu primi.
Darauf hat der Gröning auch immer hingewiesen. Na to je gospodin Gröning uvijek upućivao. Ovo ovdje u krugu prijatelja nema ništa zajedničko s onim liječničkim. Zbog toga i rekao, ja ne liječim bolesti. Ovdje se ne radi o liječenju bolesti. On nije iscjelitelj, nema iscjelitelja. Radi se jednostavno samo o tome da se čovjek u nutrini nanovo orijentira i otvori nešto što je zaboravio. Poneki koji prvi put čuju za krug prijatelja Brune Gröninga, u početku se pitaju radi li se tu o ozbiljnoj grupi. Uvijek sam bila religiozna i priznajem da sam u početku bila vrlo skeptična. To se jednostavno isto mora spomenuti. Kad čovjek potječe iz jedne tako religiozne katoličke obitelji i još udajom dođe u drugu, tada se čovjek ipak pita, gdje si ti sad? Onda se naravno pomisli na riječ sekta. Na samom početku bila sam u svakom slučaju tako puna radosti. Da, to je nešto lijepo, nešto dobro i svima sam ispričala. Mojoj obitelji i prijateljima na poslu. Posvuda sam pričala i tu su onda izvana došle mnoge različite reakcije. Tu moraš paziti i budi oprezna. Moja supruga je prije 10 godina posjetila jedno predavanje i onda je tako kod nas stala jedna brošura. To me sve jako uznemirilo. Također i portret gospodina Gröninga. Bio sam u brizi da nije eventualno upala u klopku. Sasvim otvoreno kažem kako sam tada mislio, da su je uvukli u sektu. No tada sam se vrlo brzo pozabavila time, s riječju što je sekta. I ja sam za sebe to ovako ispitala. Krug prijatelja, kako ga doživljavam, kako ga vidim, što sam do sada doživjela i što je zapravo jedna sekta. I tada sam rekla, ne, to nije sekta, jer je slobodna volja ovdje napisana velikim slovima. Der freie Wille ist so groß geschrieben hier. Ono što je za mene bilo odlučujuće da sam uopće radio i dalje ovdje u krugu prijatelja, bilo je to što uvijek postoji osobna sloboda. Ako se s nečim ne bi slagao, mogu od danas na sutra reći, zbogom, to neću raditi, tražite nekog drugog, ili mogu sasvim izaći i nitko neće trčati za mnom. Meni još nitko nije rekao što ne trebam raditi. Niti mi je bilo što zapovjedano, niti sam morala platiti novac. Nema ničega u tome da bi se zapravo smatralo sektom. I također nema toga da bih morala napustiti svoju religiju. Baš suprotno, ponovno sam pronašla put k vjeri. U međuvremenu upoznajem mnoge riječi Brune Gröninga i većinu njegovih predavanja. I tu me smirilo što je on rekao, ostanite u svojoj religiji, idite u Božje kuće vaših religija, vaših vjeroispovijesti. Smatram da je jako dobro što je Bruno Gröning i sam već dao smjer puta. Sam je rekao, ja ne želim stvarati nikakvu novu religiju. Tu sam za sve ljude bez obzira na religiju ili naciju. I čak je rekao da bi želio da su ljudi ponovo vjernici i da tu vjeru žive u svojim religijama, u svojim crkvama. Dakle, upravo suprotno od toga što se smatra ograničavanjem, Bruno Gröning je ovdje sasvim jasno dao smjer puta. Ne želimo ni na koji način pobuditi dojam jedne sekte gdje bi se nekoga prisiljavalo da nešto čini, da se nečeg odrekne i prihvati drugo, da nešto ne čini, a drugo da mora. Ne. Krug prijatelja je slobodan, a to stoji u statutu. Svatko može odmah napustiti krug prijatelja ako želi. I to je slobodan izbor. Sve se radi besplatno i dobrovoljno. Nema članarine, ničeg. I gdje se onda može imati veća sloboda? Gerda Ritter je po svojoj funkciji kao voditeljica obrazovanja pri državnoj upravi u prošlosti i sama vodila takozvane seminare o sektama, te se odgovarajuće detaljno bavila tom tematikom. Time sam se bavila u sklopu svog zanimanja. Obrazovala sam mlade. Tada je ovdje u Stuttgartu bilo vrlo mnogo sekti i mislila sam da mladima treba razjasniti.
Imala sam tada i kontakt s osobama iz Ministarstva kulture koje su zadužene za sekte, kao i iz Evangelističke crkve. Naravno, još sam i mnogo čitala o tome i prikupila jako mnogo dokumenata. Dakle, znala sam na što sam morala paziti i to sam naravno za sebe odmah sve ispitala. I uopće nije bilo kriterija koji bi bio ispunjen, koji bi i približno upućivao na sektu. Dakle, za mene je bilo prvo to da je rečeno, svatko ima svoju slobodnu volju, nema nikakvog članstva, mogu doći ili otići kad god želim, mogu dobiti informativni materijal ako želim, ali ne moram, ne trebam plaćati nikakav doprinos. To je za mene isto bilo važno, nisam ni na koji način ugovorno vezana. Sve se financira iz dobrovoljne djelatnosti, iz dobrovoljnih priloga i što mi je bilo vrlo, vrlo važno da se ni na koji način ne vrši psihološki pritisak, a to se uvijek čita o sektama, a da se radi upravo s pritiskom i ljudima stvara strah. Ako to ne učiniš, tada će se dogoditi ovo ili ono, a ja to do danas nisam našla ni u jednom jedinom slučaju. Ni švicarski znanstvenik religijskih znanosti Christoph Peter Baumann iz Infoel Basela ne vidi kod kruga prijatelja Brune Gröninga nikakvu sličnost sa sektom. Wir haben ein Projekt mit dem Namen Führt durch das religiöse Basel. Haben wir alle religionsgemeinschaften. Imamo jedan projekt pod imenom Vodič kroz religiozni Bazel. Posjetili smo sve vjerske zajednice ili zajednice koje se bave religijskim temama i opisali ih prema točnim kriterijima religijskih znanosti. Razgovarao sam i s gospođom Häusler kada je bila u Bazelu na psi danima. Došli smo do toga da se ovdje uopće ne radi ni o kakvoj vjerskoj zajednici u užem smislu, već, kao što ime kaže, o krugu prijatelja. Ali kao što se pojam sekta krivo koristi da bi se predstavilo nešto negativno i pritom upotrijebilo negativne kriterije, dakle, u krugu prijatelja Brune Gröninga ja tome ne vidim ni jedan povod. Jer krug prijatelja Bruna Gröninga ne zastupa nikakvo dogmatsko učenje. Ti moraš to i to vjerovati. Već se to svakom pojedincu ostavlja otvoreno, koliko ja to mogu vidjeti, i da se zapravo radi o tome da se mobiliziraju snage samoiscjeljivanja. Krug prijatelja Brune Gröninga financira se isključivo iz dobrovoljnih priloga. Nema plaćanja ulaznica, nikakve članarine, nikakvih naknada ni drugih financijskih potraživanja. Svi izdaci se pokrivaju onim što prijatelji iz zahvalnosti dobrovoljno daju. Iskustvo u krugu prijatelja pokazuje da se uvijek na raspolaganju ima potreban novac za sve zadatke. Manfred Fortman, koji je od početka 90. godina zajedno sa svojom suprugom odgovoran za upravljanje blagajnom u krugu prijatelja, već je 1991. imao ključan formativan doživljaj. Tada smo bili u produkciji jednog filma i za to je trebalo mnogo novca. Prijatelji koji su radili na tom projektu obratili su mi se i rekli da za sljedeće snimanje trebaju novac, i to 21.300 njemačkih maraka. To je bilo vrijeme kada su još bile njemačke marke. A mi nismo imali ništa u blagajni. Tada sam, naravno, mislio da sad treba najprije štedjeti. I tako smo moja supruga i ja razgovarali s gospođom Häusler, a ona je tada rekla, Bruno nam je dao ovaj nalog i on će nam dati sve što nam je za to potrebno. Bilo je to jedne srijede. Za vikend smo imali zasjedanje i samo smo se za to Einstein da dobijemo sredstva da možemo dalje raditi na filmu. Više ništa. I utorak, iza toga, dakle nije prošlo ni tjedan dana, dolazi gospođa Häusler k meni, drži tako nekoliko omotnica i kaže, gospodine Fortman, dobila sam nekoliko dodatnih dobrovoljnih priloga za naš film. Dajte prebrojite. Tada sam te pojedinačne omotnice otvorio i bio vrlo začuđen. Od različitih donatora, neke sam poznavao, neke još ne, neki su čak bili anonimni, dobili smo točno 21.300 njemačkih maraka. To me tada toliko dirnulo i dojmilo me se. Mislio sam, kako li to ide?
I tada sam znao da ovdje postoje neki drugi zakoni od onih koje uobičajno poznamo. A kad imamo nalog, dobit ćemo i sve ostalo za to. Tako smo svih ovih godina uvijek imali novca. Na primjer, za platiti poučni materijal i za platiti ovo i ono. I vjerujem da je to jedinstveno u svijetu, da jedna tako velika organizacija djeluje i funkcionira samo od dobrovoljnih priloga. A to ide samo zbog toga što svi pomagači ovdje, bez iznimke, uključujući i vodstvo Kruga prijatelja, rade u potpunosti bez novčane naknade. Dakle, svi rade volonterski i ja vjerujem da je to jedinstveno. I to je ovdje u Krugu prijatelja mnogo, mnogo tisuća pomagača koji pomažu i doprinose. Moja je majka često pričala da je Bruno Gröning rekao: isceljenje se ne može kupiti. I ja ne prodajem nikakav Božji Heilstrom. To je njegova sasvim jasna deviza. A moja majka je u Krugu prijatelja taj moto jako, jako naglašavala. To znači, ničim što se u Krugu prijatelja radi, ne može se zaraditi novac. Dakle, čitav Krug prijatelja ima nula troškova personala i to cijelu stvar čini jako ugodnom i vrlo lijepom. Jer je cijeli taj aspekt s novcem potpuno isključen. Nitko ne osjeća da je u nepovoljnom položaju. Svaki prijatelj ovdje radi jednostavno iz zahvalnosti, iz oduševljenja, iz radosti i zbog želje za pomaganje. Helfen wollen heraus. Und wo die Not am allergrößten ist, da ist die Hilfe Gottes am nächsten. I za Grete Häusler želja za pomaganjem je ta koja je i u dobi kad ima više od 80 godina potiče da putuje po cijelom svijetu i ljudima izvještava o Bruni Gröningu. Pritom svuda susreće otvorena srca i ljude koji prihvaćaju učenje Brune Gröninga. 1959. to je bilo sasvim drugačije. Kada je Bruno Gröning umro, većina njegovih prijatelja se razišla i u prvim godinama bilo je skoro nemoguće pridobiti nove prijatelje za njegovo učenje. Tu su vrata bila zatvorena, srca zatvorena, bila sam očajna. Tada sam dovela susjedu, dovela rođake, ali oni su sljedećeg dana odustali. Ponovo je sve propalo, to je bio tako težak period, to ne možete ni zamisliti. Prolazi više od 3 godine, dok Grete Häusler nije opet svjedokom jednog iscjeljenja. U međuvremenu ima 3 djece i 1 pomoćnicu u kućanstvu, no njena kućna pomoćnica je već 14 godina slijepa na jedno oko, a i drugo oko joj je oslabjelo. 6 liječnika specijalista rekli su joj da nikad više neće moći vidjeti. Jednog dana je brisala prašinu i pritom joj je iz ruke ispala slika Brune Gröninga. I razbila se. Rekla sam: znate li tko je taj čovjek? Ona je držala sliku tako u ruci, a krhotine su ležale na podu. Ne, to je Bruno Gröning i kroz njega sam ja doživjela iseljenje. Gledala je u sliku i rekla: što je sada? Osjećam kao neku električnu struju od stopala pa sve do glave. U tom trenutku ona je prvi put primila isceljujuću snagu i tada sam joj ispričala o Bruni Gröningu, kako sam ga ja doživjela. Kratko iza toga došla je i rekla: imam takvu glavobolju. Rekla sam: to je dobro, nešto se događa u vašoj glavi i to je dobro. To je Heilstrom i on već djeluje. Dani za toga došla i rekla: gospođo Häusler, ja vidim. Jutro sam obrisala gnoj sa svog oka i od tada sve vidim. Tek 1964. Greti Häusler se ispunjava dugogodišnja želja i u Oberhausen-Sterkrade osniva prvu novu zajednicu. Prijatelji se sastaju u sasvim malom krugu, po 4 i po 5. Sljedećih godina nastaju pojedinačne nove zajednice, ali sve u svemu prvih 10 godina nakon odlaska Brune Gröninga kući bile su duge sušne godine. 1969. sastaje se nekoliko starih prijatelja na zajedničkoj komemoraciji u Rosenheimu na Traberhofu. Und dann hatten wir eine 10 Jahresfeier
Nije pitanje. Da treba uštantno. I tada smo ovdje proslavili 10. godišnjicu. Traberhof je još postojao i mi smo se zajedno sastali. Gospodin Pell sa suprugom, gospođa Pave sa suprugom i još nekolicina vjernih prijatelja. Je to prekrasna proslava zahvalnosti. Početkom 70. godina prvi put se održavaju zasjedanja za školovanje voditelja zajednica. U to vrijeme cjelokupno djelo Brune Gröninga obuhvaća samo oko 50 do 60 prijatelja. Odgovarajuće malen je i krug koji se sastaje na školovanju za voditelje zajednica u Stuttgartu. Sin freundesima tu zusammenkommen. Das nächste Jahr war man schon 14. Sastalo se nas 7 prijatelja. Sljedeće godine bilo nas je već 14 i kad se tih 14 okupilo, svatko je ispričao što je doživio s Brunom Gröningom. To je bilo ono najljepše, najdivnije. I tada sam se usudila reći, da, a ljudi na ulici? Što je s njima? Nama je ovdje dobro. Ako je nešto, mi sa Einstellen. Bruno pomaže, uslijede iseljenja. Ali kako oni to mogu doznati? Dakle, mi moramo to objaviti, staviti u novine da se iseljenja nastavljaju i dalje. Ni Zeitung sagt, dass die Heilung weiterfährt. Und das sind alle über mich. Tada su me svi napali. Samo to ne, jer konačno se smirilo sve ono loše što je bilo izvještavano o Bruni Gröningu. Sada vi to želite opet uzburkati u medijima. Tada sam ušla u sebe i znala sam da to mora biti. I stoga sam se obratila časopisu Das Neue Blatt i zamolila da napišu članak da se iseljenja i dalje događaju. Das Neue Blatt izvještava u rujnu 1974. Na to se javlja oko 200 tražitelja pomoći. Nastaju nove zajednice i događaju se velika iscjeljenja. Došla sam tad s teškim opterećenjima gospođi Häusler na uvod. Zapravo sam bila na dnu. Imala sam dobre liječnike pri ruci, koji više nisu znali niti jedan savjet. Moj suprug je također radio u bolnici, dakle mi smo bili dobro zbrinuti, ali iscjeljenje nije nastupilo. I kako više nigdje nisam našla pomoć, došla sam ovamo u krug prijatelja. Zbog jedne nesreće imala sam teška opterećenja na vratnoj kralježnici, ekstremno uganuće, ograničenje pokreta i bolove. Jedan disk slabinske kralježnice se istrošio i to je dovodilo do križobolje, jakih bolova i ograničenja pokreta. Imala sam poremeće metabolizma u području želuca i crijeva, pankreatitis, koji je najprije bio akutni, kasnije kronični. Dakle, upalo u gušterače. I to je zahtijevalo strogu dijetu, a kada je se ne bih pridržavala, imala sam vrlo jake kolike. Da wurde auch eine strenge Diät verlangt und wenn ich die mal nicht einhielt, gab es sehr schwere Koliken. Bilo je i stalno opterećenje bubrega, gnojenje, spuštenost, bubrežni kamenac. Dva velika čira u crijevima, u spuštajućoj grani debelog crijeva. Imala sam ekstremno nizak tlak, reumu mišića s obje strane kralježnice, često čvorove veličine kokošjeg jajeta. Primjenjivala sam obloge od gline, termalne kupke, masaže. To mi je činilo dobro, donijelo olakšanje, ali ne iscjeljenje. U mom tijelu se sve tako urušilo da sam zapravo bila ovisna o pomoći. Dobila sam i njegovateljicu. Ortoped mi je rekao da ako ne budem slijedila sve njegove upute, onda neću vidjeti djecu kako odrastaju, a to je zapravo bila moja želja. A savjeti su bili 5 minuta šivati, 5 minuta peglati, nikad više nositi nešto teško, više nikada njegovati druge, a to je zapravo bilo jako malo za jedno veliko kućanstvo od 7 osoba. Ja, und das war eigentlich sehr wenig für einen großen Haushalt von 7 Personen. Gospođa Lelge nije mogla voditi svoje kućanstvo.
Relativno mnogo išla sam joj na ruku. Kada bi gospođa Lelgen iznenada trebala ići u bolnicu, uvijek sam uskakala. I kada je bila kod kuće, morala je često ležati i zaista nije bila u stanju obavljati stvari koje su potrebne u jednom kućanstvu s petero djece. I tako sam došla ovamo, puna skepse, ali više nisam vidjela drugi izlaz. Bila sam na kraju i sjedila sam 4 sata na uvodu. Više uopće nisam htjela otići. Sve što sam čula činilo mi je tako dobro. Gospođa Häusler mi je savjetovala da tu ostavim sve što je bilo teško, da sve predam Runi Greningu. I to sam onda sasvim u tišini učinila. Nisam ništa rekla, ali sam mislila, ako je to moguće, nemam što riskirati, a mogu sve dobiti. Kad sam došla kući, cijela obitelj je čekala što je sada sa mnom, a ja sam samo sve zamolila da također prime tu snagu. I to je išlo dosta dobro. I jako sam se radovala da je i moj suprug to učinio. On u cijelom svom studiju teologije nije nikada ništa čuo o božanskoj snazi, a ju je osjetio. Sljedeće noći Lilian Lelgen još jednom ima jake bolove, no ujutro doživljava veliko iznenađenje. Skočila sam, što inače nikad nisam mogla, i više nisam imala nikakve bolove. Nakon toliko godina nisam više imala bolove, već to je bilo usrećujuće. Mogla sam podignuti ruke, okretati glavu na sve strane, prije to nije bilo moguće. Ponekad sam ih mogla podignuti samo do pola zbog reume u mišićima. Više nisam osjećala čvorove, njih se ranije moglo dobro osjetiti, da, i više nije bilo bolova u području trbuha. I tad sam osjetila da je Bog mnogo bliži nego što mi slutimo i da On svakog čovjeka voli i pomaže mu. Tada sam otišla i kod ortopeda, po savjetu gospođe Häusler. On je čuo da ja opet radim i odmah je napravio snimke, jer mi je on predvidio skoru smrt ako sve to budem radila. Nisam više trebala njegovateljicu, a on je ustanovio da je disk kralježnice potpuno u redu. Još nikad nisam otišla tako sretna s posjeta liječniku. I tada je za mene i za sve u mojoj okolini započeo jedan nov život i ništa se više nije vratilo od svih onih opterećenja. To je sve otišlo i tako je i ostalo. I tome su u svibnju 33 godine. Ostala sam zdrava. Osjećam se tako radosno i dobro. Imala sam otprilike 40 godina kad sam došla, a sad ću navršiti 74 i osjećam se tako mlada i mogu sve raditi. Čitav život mi pričinja radost. Und ich fühle mich so jung und kann alles leisten und es macht mir Freude, das ganze Leben. Krajem 1976. pojavljuje se sljedeći članak u časopisu Noe Blatt i izvještava o iscjeljenjima koja su se dogodila nakon prvog izvještaja. Članak izaziva pravi stampedo. 2400 poziva za pomoć stiže iz Njemačke, Austrije, Švicarske i nekoliko drugih zemalja. Telefon zvoni od ranog jutra do kasno navečer, 25 do 100 pisama dnevno, stalno tražitelji pomoći pred vratima. Ponekad navečer, već vrlo kasno, stajali su ljudi pred našim vratima u Kölnu. Vi znate nešto o Bruni Greningu, možete li nam molim vas dalje pomoći? Iz Nizozemske, njih se nije moglo poslati natrag. Oni su se nekako raspitali kod novina gdje mi stanujemo. Nikad neću zaboraviti kako je jednog dana, u nedjelju, u Greenbergu stajao jedan čovjek kod nas uz ogradu sa svojim kovčegom i rekao: jesam li ovdje na pravom mjestu, kod Häuslerovih? Mama, tu je jedan čovjek. No dođite, odakle dolazite? Dolazim iz Švicarske, pročitao sam ovaj članak da se ovdje može ozdraviti i molim vas, pomozite mi. Još danas imam sliku tog čovjeka pred očima, kako je bez najave iz Švicarske došao k nama, jer je jednostavno primijetio, ovdje mogu ozdraviti. Sjećam se kako je moja majka tada organizirala radni krug kod nas u dnevnom boravku. I onda su dolazili prijatelji. Tada bi se pisale adrese i kuverte, posvuda je bilo papira, zatvorili bi omotnice i na poštu. To je dakle bio jedan pravi roj pčela koji je tu navečer radio. Oni su svi dolazili navečer nakon posla. I tako su tada sasvim male postojeće zajednice bile napunjene. Ganz kleinen Gemeinschaften, die existiert haben, sind aufgefüllt worden.
Grete Heusler sada mnogo putuje. Slično kao u 50. godinama kad je izgradila 23 zajednice po čitavoj Austriji i sada opet putuje kroz zemlje i skrbi za tražitelje pomoći u Njemačkoj, Austriji i Švicarskoj. Posvuda nastaju nove zajednice. Dolazilo je sve više prijatelja koji su onda i putovali s nama. Tu je bio i gospodin Epstein koji je dobio veliko iseljenje od raka. Događala su se mnoga iseljenja. Bila je sreća često svjedočiti spontanim iseljenjima ljudi. Išlo se u Švicarsku, u Francusku, u Austriju, u Bavarsku. Posvuda su bile sasvim male zajednice. U Švicarskoj su se svi mogli smjestiti u dnevni boravak. Također velika iseljenja. Gdje god je dolazila gospođa Heusler, velika iseljenja. Nijedan put joj nije bio predalek. Svaki tražitelj pomoći joj je bio tako važan. To je za udrugu na neki način bio trn u oku. Premda je ona kroz to donosila dobrovoljne priloge, vjerovalo se da bi bilo preskupo ako bi ona posvuda putovala. Blagajna, upravljanje blagajnom se promijenilo. Sad je tu bio jedan gospodin koji je bio direktor banke i on je smatrao da bi to bilo preskupo. Onda je jednog dana rečeno, oni u Švicarskoj moraju sada raditi sami. Zašto? Jer nema dovoljno novca. Udruga i blagajnik su rekli, mi nemamo dovoljno novca da bi financirali putovanja u Švicarsku. Dakle, ona ne smije više putovati u Švicarsku. Naredili su joj da se vrati i više nije smjela u Švicarsku. Tako su ovi ostali prepušteni sami sebi, a preko telefona se ne može bajno podržavati jednu zajednicu. I tako je ona propala. I tu je moja majka hodala gore dolje i rekla, ali to se ne može raditi, ne možemo dozvoliti da nam novac diktira, pa ne možemo raditi ono što kaže blagajnik. Situacija se sve više zaoštrava i doživljava svoj vrhunac 15. svibnja 1979. Uprava udruge kratko i sažeto na dopisnici zahtjeva da Grete Heusler preda svoje zadatke. Na sljedećem sastanku članovi zaključuju da je se smijeni. Moj suprug je tada vrlo intenzivno govorio i molio sve da još razmisle, a gospođa Heusler je tada napustila prostoriju. Moj suprug također. Ja sam još neko vrijeme ostala, a onda sam i ja otišla gore k njoj. Greti Heusler postaje jasno da u danim okolnostima više ne može zajedno s udrugom izgrađivati djelo Brune Gröninga. Slijedi prijedlog uprave i predaje sve zadatke. Preko noći je odsječena od svega onog što joj je najdraže. Da, to je naravno za nju bilo brutalno teško, jer je jednostavno bila odvojena od svih svojih prijatelja koje je imala. Od danas na sutra zabranjen joj je kontakt s tim ljudima. Bilo kakav kontakt s prijateljima. Jer oni su bili u udruzi, a ona je sada stajala praktički izvan svega kao, skoro rekao bih, kao nobody, kao nitko. U nekoliko rečenica o tome vremenu ona piše. U tim danima mogao mi je pomoći samo jedan, i to je bio Bruno Gröning. I meni nije bilo teško, nisam bila žalosna, bila sam kao izbavljena. To je bilo čudno, umjesto da mi se plače, u meni je bila radost. Polako sam shvaćala korak po korak. U subotu 23. lipnja došla mi je misao raditi dalje i odlučila sam nastaviti, činiti ono što će mi odozgo biti položeno u ruke. Ljudi me ne mogu to zabraniti i to nikom i ne dopuštam. Može doći tko hoće.